tom prostoru. Večera smo data prvi put u povijesti Frke, koja će trajati drugu godinu, u Češkom domu. Imamo opet jedno sasvim drugačije predavanje, mi se trudimo svaki dan biti drugačiji. Prije svega je zahvalnosti i počasti prema onima koji nas svaki dan slušaju i gledaju. Ponuditi svaki dan nešto zanimljivo, nešto malo drugačije. Danas se moramo dati zahvaliti našim prijateljima iz Češke besede, koji su nas pustili u svoj prekrasni prostor. I moramo se zahvaliti Hrvatskom katoličkom vjećničkom društvu koje nam je osiguralo ovakvoga posebnog predavača za večeras. Večeras se tema opet vruća, vruća na drugačiji način nego ona sinoćnja, ali rekoše, jako zgodno se poklopio raspored, tako da ćemo i večeras imati raspravljati o tom čemu. Osobita mi je čast i zadovoljstvo reći da je naš večerašnji predavač Mirovićan. Pa onda evo da pokažemo da i mi imamo šta ponuditi i da isto tako svoje ne zaboravimo, osobito one koji jako ponudije. Evo sad, da ne hvalim previše čovjeka koji je tu, kažu to nije previše pristojno, to je nazočan, treba da hvalim se da ne. Mnogi od vas ga poznaju puno bolje nego ja, pa ja neću dalje više predstavljati. To je naš Igor, dakle, docent, doktor Igor Kanižaj sa Fakulteta političkih znanosti, koji će nam večeras izložiti jednu temu, ono za što je on, kako rekao, najavi i kako piše na internetu, valjda najkompetentniji čovjek u Hrvatskoj, da ga se nešto pita, pa ako neko ima nešto pitati, pitajte danas. Izvolite. Stvarima na drugi način, ali sa glavnim ciljem da pokažemo ulogu medija danas u našim životima, obiteljima, ali i u poslovnom dijelu, za koje isto tako mislimo da je jako bitan. Siguran sam da ćete imati pitanja, pa slobodno možete i za vrijeme dok ja govorim, a možemo i kasnije, tako da ne morate se brinuti da ćete me prekinuti moj tijek misli ili da će na taj način predavanje možda otići u drugom smjeru. Ja volim govoriti u slikama, znam da onda se lakše s njima poistovjećujemo, pa za sam početak, ono što radim uvijek, kada radim na radionici sa roditeljima, sa učiteljima, imali smo ih jako puno zadnjih nekoliko godina diljem Hrvatske, krećemo malo od povijesti, moramo nešto naučiti iz povijesti, pa svodimo daleko 1964. 5. 6. 7. godinu, u jedan totalno drugi svijet, za koji mi često volimo reći da je crno-bijeli svijet. Kad pogledamo samo šta smo tada radili i koliko smo medija imali na raspolaganju, nismo imali baš neki izbor. Interneta nije bilo, mobitela nije bilo, bile su žice, televizori su bili crno-bijeli i nismo imali puno bezdaljinskih također, da, i nismo imali puno izbora, nismo ih imali nekoliko. Čak su obitelji koje su vremena bile privilegirane. Radili smo od toga svojevrsnu manifestaciju, tajna se ekran okupljao, pred njim smo boravili i zajedno međusobno komunicirali. Kada vi malo stariji pokušate promisliti što se dogodilo u zadnjih 50 godina, vidjet ćete velike promjene. Ja bih volio da zapravo ovih prvih 5 minuta se fokusiramo samo na promjene i zato odmah bježimo iz crno-bijelog svijeta u jedan čisti kolorizam. Idemo vidjeti kako to izgleda danas 2016. godine. Što se to točno promijenilo? Naravno da nećemo generalizirati. Ja pokazujem namjerno slike da svatko pokuša pronaći i interpretirati na svoj način, ali vidimo veliku razliku između ove dvije slike. Samo kad gledamo raspored sjedenja, pa kad gledamo što držimo u rukama, novine, piće nekako, opušteni smo, ležerni, međusobno komuniciramo. Ovdje se to nužno više ne događa, ali imamo puno veću slobodu. Svatko je dobio neki svoj ekran u ruke, bez kojih mi danas teško možemo zamisliti našu svakodnevicu. I zato bih volio da napustimo onu perspektivu roditeljstvu kada često kažemo da naša djeca imaju problem s ekranima, ispostavlja se zapravo da roditelji imaju puno veći problem s ekranima od svoje djece. Samo si to trebamo malo na drugi način posvijestiti. Mi smo osim toga spustili glave. Mi smo spustili glave. To je počelo uticati i na našu fizionomiju,
Onda imate onaj Facebook profil koji je jako interesantan, znate kako ide slovo F od Facebooka. Tako da ovaj ovako spuštamo. Kažu, nije to slučajno, to je baš zbog toga tako i stilizirano. Naravno da moramo malo i pojednostaviti stvari da bismo shvatili koliko su kompleksne, ali ovo može biti jako dobra situacija. Recimo da imamo obitelj u kojoj otac i sin međusobno ne razgovaraju, ali se povjeravaju na taj način kroz jedan posve nove tehnologije. Dakle, tehnologija može omogućiti kvalitetniju komunikaciju. Ne nužno odmah, dakle, ne bi bilo dobro da krenemo u taj stav i da kažemo to je apsolutno sve loše. Ima tu, može se dogoditi puno dobrih stvari. Ima jedna jako dobra umjetnica koja je napravila jedan super pokus, to je da iz ovih realnih situacija izuzela uređaje. Znači, ovaj fokus su fotomontaže u kojima nešto nedostaje, nedostaju uređaje, jel? I ovo su slike realno snimljene, one nisu inscenirane, one nisu rađene, vi koji se bolje razumijete u fotografiju i taj dio, znate, može se to jako lijepo iskontekstualizirati. Ovo je zaista nešto što se dogodilo, samo je ona kasnije u fotomontažu zapravo izvadila te uređaje van i malo uljepšava cijelu tu scenu. Znači, ovako izgleda naše vrijeme opuštanja. I to nas sve vodi jednom dosta važnom zaključku, a to je da zapravo kada počnemo razmišljati o medijima, moramo shvatiti da je to direktno povezano sa našim slobodnim vremenom. Sa kvalitetom slobodnog vremena, s tim kako provodimo slobodno vrijeme. Ne toliko poslovno, mada mi kad gledamo poslovno, svašta radimo i na poslu, neki jedva čekaju pauzu da bi komunicirali jedni s drugima, da bi uzeli svoje ekrane u ruke, neki drugi možda nešto drugo rade u to isto vrijeme, ali i tu vidimo određenu promjenu. Dakle, vidimo da mediji jesu doveli do nekih promjena. Ima jako puno zgodnih ilustracija kojima želimo malo neku drugu perspektivu uzeti i vidjeti šta se to točno događa. Sjetite se recimo zadnjih izvještaja o terorističkim napadima. Prve fotografije koje su odaslane van su bile da su ljudi međusobno jedni drugi slikali. Čak je bila ova autorica jedne fotografije kritizirana zašto nije pomogla žrtvi nego je slikala. To je ta vječna dvojba novinara koji rade svoj posao još od ratnog izvještavanja, u kojem trenutku pustiti kameru pomoć pa se vratiti za kameru i nastaviti svoj posao. Dakle, gdje je tu granica, gdje je linija? Nema je zapravo, vrlo je teško odrediti tu granicu. Dakle, mi možemo reći da od 64. do danas događa se nešto. Mi ulazimo silovito u taj medijski svijet, htjeli to ili ne, ako ne svojevoljno, onda preko iskustava naše djece, prijatelja, rodbine i nekih drugih ljudi koji su nam dragi i njih. I zato smo vrlo brzo zaboravili sve te silne medije kojima smo izloženi. Vrlo smo rano napustili tisak kao najstariji medij, kao najkvalitetniji medij koji utirao put svim drugim medijima. Prestali smo njega ulagati, nismo radili na odnosima s publikom, pa smo se vrlo brzo navukli na ovakve uređaje. Onda kad imate danas nekakav test opće kulture, ako dijete ne zna prepoznati igraču konzolu, neki će reći da ima nešto čudno, da se nešto čudno događa u tom svijetu. Dakle, ali te neke nove ikone koje imamo su u potpunosti nadomjestile neka druga iskustva. Ili uređaje koje zovemo pametnim telefonima, koje su omogućili jedan posve novi uvid, posve novi svijet, posve novi način komunikacije i mogu nas obogatiti u isto vrijeme, ne moraju nas nužno siromašiti. Tableti, ako imate dijete koje dobije od 5-9 godina, sigurno je pokazalo interes za tabletom. Želju da ga kupite, da mu date, da ga koristi neograničeno. I sad se tu postavlja pitanje kako mi kao roditelji trebamo posredovati na toj razini. Ali onda se to sve skupa komercijalizira. Pa imate MP3 player u obliku križa, kao prigodan poklon za određene događaje. Dakle, toliko daleko industrija ide da prati našu navezanost. Dakle, da jednostavno uđe u ono gdje se mi osjećamo najopušteniji, u taj neki naš svijet. Sad ćemo krenuti da vidimo kroz dobne uzraste što se događa. Idemo najprije od najmlađih, zato što brojna istraživanja pokazuju zapravo da je ovo najosjetljivije doba, jer u tom trenutku ta silna izloženost medijima može imati brojne posljedice, ako je neumjerena, ako nije kontrolirana prema istraživanja psihologa, pedijatra. Ako gledamo ono što vi očekujete od toga da, recimo, odgajatelji uče vašu djecu u vrtiću, onda morate biti svjesni da će to biti na razini 0 minuta ako gledamo plan programa. Zato što u postojećem kurikulumu to nije precizirano. Ne postoji ni jedna
šansa da u tom kurikulumu odgajatelj temeljem tog kurikuluma nešto govori djeci o medijima, osim svojevoljno, vlastitom inicijativom. U isto vrijeme, podaci Šukan pokazuju na svjetskoj razini i u Hrvatskoj da zaista iz godine u godinu sve više sati provode pred tim ekranima. Ponekad uz roditeljsko posredovanje, ponekad, odnosno većim dijelom bez. Mada, neuroznanstvenici vrlo lijepo opisuju u brojnim istraživanjima da je to najosjetljiviji period kad se formira mozak i neuronske veze od prve do treće godine, najosjetljivije doba u kojemu zaista treba jako paziti s vizualnim podrežajima takvog tipa. Mi često smo skloni reći, mada ćemo to raditi malo kasnije, da su crtani filmovi svi dobri, da tu ne mogu djeca vidjeti ništa loše, da imamo jako puno primjera koja pokazuju posve suprotno, isti stav imamo prema video igrama i ponekad posve nekritički puštamo da to ulazi u neki naš svijet. Da opušteno, nema tu nikakvih problema, ali samo da ostanemo na toj razini izloženosti imamo razloga za biti zabrinuti. Ako odemo u jedan drugi razvojni period i fokusiramo se na dečka koji ja zovem Marko u svim svojim prezentacijama već nekoliko godina, koji je u dobi od 10 do 14, sad ćete vidjeti koliko je on izložen danas, ta njegova dobna skupina. Dakle, 96% djece te dobne skupine na internetu je danas u Hrvatskoj, su sve podaci za Hrvatsku, od 60 do 240 minuta dnevno. To nužno ne mora biti loše. Ali opet kad gledamo količinski imamo razloga da o tome raspravljamo. 50% mladih je na društvenim mrežama za vrijeme nastave. Pokazuje istraživanje poliklinike za zaštitu djece grada Zagreba i grada telefona. Za vrijeme nastave. Ne radi primjene mobitela u nastave, nego i zabave. Ima škola koje su uvele vrlo jasne procedure i definirale su pravila igre i za djecu, ali još uvijek imamo primjera koja pokazuju da se događaju neke neželjene situacije zbog toga. 14 sati tjedno smo uz video igrice prezentirali profesorice Bilić učiteljskog fakulteta. Ovaj podatak koji vam se na izgled možda ne čini zabrinjavajući, ali ako vam kažem da u toj istoj dobnoj skupini u Americi provode 13 sati tjedno, onda ćete vidjeti da je ovo jedno od rijetkih istraživanja u kojima smo mi vrlo blizu tom nekom svjetskom prosjeku za koji često govorimo, ma to ti je podatak iz svijeta, to nema veze s nama. Te video igrice su posebno interesantne kako djeca 93% djece u dobi od 10 do 18 ima profil na društvenim mrežama, prema tom istom istraživanju, mada same društvene mreže predviđaju da bi osoba trebala imati najmanje 13 godina prije nego što otvori svoj profil. Jako puno roditelja otvara profil svoje djece, čak i kad se rode od tog trenutka. A imamo sve više primjera da to onda proglašavaju i nekim temeljnim ljudskim pravom kada netko upozori na to da to ne primjereno. To je dobro. Jedna petina nekoliko puta ili često prima uvredljive poruke putem interneta, taj cyberbullying je postao izrazito veliki problem i mi kroz svoje projekte i brojne druge nastojimo po Hrvatskoj educirati djecu ukazujući na probleme koje se pojavljaju. Kad gledamo šta piše u kurikulumu, nastavnom planu i programu iz 2006. godine, ako se fokusiramo samo na hrvatski jezik i modul medijska kultura, 45 minuta jednomjesečno u čemu se nigdje ne spominje recimo privatnost na internetu. Dakle, mi ne možemo tražiti od obrazovnog sustava kako je sad postavljen da odgovori na izazove koje imate s lijeve strane. Zato nije dobro svu krivicu prevaliti na obrazovne institucije, nego se traži jedan posebno novi pristup. Ima još nešto što je jako zabrinjavajuće, nas usreću podatak iz Sjedinjenih Američkih Država, šta rade djeca za vrijeme dok pišu zadaću. 76% tineđera dakle sluša glazbu, 50% smatra da glazba pospješuje opak rezultate. Ovo se sporije vrti. Onda imate onaj još jedan drugi podatak koji je isto jako interesantan, koji pokazuje zapravo da djeca uopće nisu svjesna da im to možda može odvratiti koncentraciju. A takve stvari se događaju sve češće. 51% gleda televizijski program za vrijeme dok pišu zadaću. I 50% koristi društvene mreže, jako interesantno, dosta slično onom što imamo zapravo u našoj školi. Možda jedan od najvećih izazova je sada korištenje aplikacija poput Vibera i WhatsAppa za vrijeme dok nešto drugo radimo, ogroman broj poruka stiže, jednostavno gubite koncentraciju na ono s čim se trenutno bavite. Zato su neke škole pribjegle ovome, to je da su osmislile posebne kutije u koje djeca ostavljaju svoje uređaje, koriste ih za vrijeme odmora, ima u Zagrebu dosta primjera takvih škola.
U jednoj od njih sam nedavno bio i to jako dobro funkcionira, zato što su učitelji sami primijetili da djeca jako puno koriste mobitele za vrijeme nastave i na ovaj način se ta stvar zaista normalizirala. Tako da, ako slučajno radite u školi, možete razmisliti o ovome kao opciji. Još nekoliko podataka koji su dosta važni. Istraživanje koje je proveo UNICEF zajedno s Agencijom za elektroničke medije. Nešto vam zaista želim skrenuti pozornost. Kada, prema mišljenju roditelja, najviše gledamo program? Na večer između 21 i 23 sata. Kako onda se naravno postavlja pitanje koliko dijete može drugi dan ispuniti sve ono koje se njega očekuje u školu. Ako maknemo vikende i sve ostale, ako to nastavimo koliko god možemo minimalizirati. Što najviše gledaju crtane filmove, emisije za djecu, glazbene emisije, igrane filmove, dokumentarne. Djeci do 12 godina najdraži su crtani filmovi, a starijoj od 12 sportske i glazbene emisije. Ove podatke moramo znati da bismo jednostavno zaista u ovom prvom dijelu mogli zaključiti i reći da su oni zgrabili taj svijet koji se nalazi oko njih. Mi smo možda bili sa strane, mi možda nismo bili dio tog svijeta ili smo ga odbacivali i zauzimali stav da to sve skupa nije bitno, ali ovi podaci pokazuju da su zaista djeci mladi zgrabili te nove tehnologije na kojima su izloženi. Zašto su zgrabili? Jedno jako dobro istraživanje koje je provedeno u Varaždinu i Koprivnici, doktorantice s Filozofskog fakulteta, na doktorskom studiju, pokazale su zapravo da tu ima razlike između prvog, drugog i trećeg i četvrtog razreda. Samo kad mi je dosadno, kada koristim medije. Samo kad mi je dosadno. To prvo korištenje medija u tu najranijoj dobi, ako mislimo na osnovnu školsku dobu, počinje iz dosade. Ne iz potrebe osvještene za nečim, za pretraživanjem informacija, pisanjem domaće zadaće, slušanjem klipova i čim sve ne. I onda sad možete pratiti razliku zapravo između ovih razreda, dakle 43%, ovo je dosta velika promjena u odnosu na drugi i treći razred. Samo kad mi je dosadno. Ima još zanimljivih podataka koje moramo reći, koje nam svi pokazuju zapravo da ova slika koju prije nismo mogli zamisliti sve češća u našim školama i da jednostavno toga mi moramo biti svjesni i kao razrednici, i kao učitelji, i kao roditelji. Igre smo spomenuli, sad ću vam pokazati jedno interesantno istraživanje koje smo proveli u Velikoj Gorici. Mislim da je jako dobro zato što oslikava nekoliko dosta važnih podataka. Dakle, proveli smo ga 2013. godine, 1127 učenika, 16 škola u Velikoj Gorici, ukupan uzorak je bio 1127 ispitanika. Išli smo jako duboko, ja ću vam sad samo pokazati najvažnije rezultate. Najčešća aktivnost na internetu među ispitanicima, igram igrice, ukupno 56%. I sad pratite razliku, četvrti razred, sedmi razred. 59 u četvrtom, 40 u sedmom razredu. Dopisujem se, 37% u četvrtom, u sedmom, 62%. Ili ovaj, provodim vrijeme na Facebooku ili drugim društvenim mrežama, 27% u četvrtom, 72% u sedmom razredu. Znači, mi već na tih nekoliko godina razlike vidimo različite medijske preferencije, potrebe, načine korištenja. Zato bi naši odgovori trebali biti prilagođeni toj dobnoj skupini. Dakle, to su podaci temeljem ovog istraživanja je Velika Gorica donijela nove obrazovne politike iz kojih kreira nove radionice da mlade izgradi iz tog područja, da ih osvijesti, da ih upozori na pravilno i nepravilno korištenje i da popuni praznine zapravo koje mi ovdje vidimo da postoje. Sad idemo vidjeti po tim žanrovima, odnosno po pop kulturama, šta nam se tu događa. Ja sam već govorio o važnosti kritičkog promišljanja o kvaliteti sadržaja dječjih crtića, ali mislim da nije nikad, treba ponavljati stvari što češće. Previdimo da je to prvi program s kojim se dijete susreće. Ima naravno situacija da će dijete možda ponekad prvi program vidjeti informativnu emisiju, vjerojatno. Ali prvi program koji samo gledam je zapravo ovo. Djeca do 8. godine ne razlikuju stvarnost od mašte. Imamo jako puno odgovora već u psihologiji, u razvoju psihologiji i možemo puno toga naučiti šta se događa do 8. godine. Zato je jako interesantno pratiti tu promjenu nakon 8. godine. Zato što djeca kad gledaju crtiće poistovjećuju se slikovima i zaista ne razlikuju u nekim istraživanjima, to je vrlo lijepo pokazano, te modele ponašanja koji su predstavljeni u crtićima u odnosu na ono što se događa u stvarnom životu.
ponekad su opasnije od informativnog programa, sadržaja koji je tamo promoviran, koji se prikazuje. Količine nasilja koje možete primijetiti, isto tako nešto što treba istaknuti. Jeste li vi kada koristili crtić kao dadak? Trebate biti iskri, ne morate reći na glas i dignuti ruku. Dakle, većina roditelja je to radila, ali čak i to nije samo po sebi veliki problem ako ste prethodno pogledali te crtiće. I ako ste znali da to traje određeno vrijeme i na tom programu nema ništa što je problematično za dijete. Većina roditelja to ne radi. Nego jednostavno prepusti kanale koji danas ima u izobilju i zaista možete odabrati što vaše dijete želi gledati, to omogući. Istraživanja pokazuju da je u nasilnim crtićima više nasilja nego u akcijskim filmovima. Znači, ja mogu sva ta istraživanja i kasnije dostaviti kao reference, sad samo navodim u kratko. Nasilje nije, nema prikaza na posljedicu. To je super kad gledate na kojoj, na ptici trkačici. To ja radim sa studentima na kolegiju medije nasilje. Gledamo, analiziramo scene nasilja u kojoj. On padne 9 puta iz liticu i 9 puta se digne. Nema posljedice. Taj model prikazivanja nasilja bez posljedica nije karakteristika samo crtanih filmova, nego i videoigrica, odnosno nasilje u akcijskim filmovima. Znači, često nemamo posljedicu. To je problem poruka koja se šalje. Imamo vrlo jak pritisak oglasne industrije. Taj cijeli dječji program je isprepleten s reklamama i crtići su u pravilu brendirani kroz to. Tako da vi danas vrlo teško možete kupiti ruksak koji nije brendiran, torbu koja nije brendirana, bilježnicu, olovku, majicu. Skuplje su zapravo, kažu neki, takav tip proizvoda u odnosu na one koji imaju oznake. Dakle, one koje su crno-bijele majice ili jednostavne. Igrate li vi video igre? Ja. A sad svi gledamo jedinu. Ja nisam. Ovo je možda jedno od najinteresantnijih predavanja kad radimo sa studentima, jer zaista igramo video igre. Baš smo u srijedu imali jednu prezentaciju najopasnijih video igara, dakle u toj skupini 17-18 prema klasifikaciji PEGI ili ESRB, što su dvije najvažnije klasifikacije na svjetskoj razini. Dakle, ono što moramo znati, to je najbrže rastuća industrija u svijetu. Raste puno brže od svih ostalih medija. Ogroman se ovdje interes vrši. Video igre u samom startu nisu napravljene za djecu. I mi malo stariji, a sad to govorim zaista uvjetno jer gledam u tekstu djece, smo odrasti s video igricama 90. godina kad su konzole tek nastajale. Sony, Nintendo i sve ostale. Odnosno puno prije toga one najbanalnije igrice kroz Commodore, Schneider, Atari, to si vjerojatno ne vidim, Tetris, tako osjećam. Prosječan igrač danas ima 37 godina. Da. Ne 12. Ja sam tu negdje. Dakle, igre su napravljene, ove najkomercijaliziranije su napravljene za takav tip publike, ne za 12 godina. Da se da spol, ko više muški ili ženski? Dječaci više igre. Dječaci muški. Znači da će nešto desilo s plavaćim sobom. 81% djece u Hrvatskoj igra video igre prema istraživanju profesorice Ilić. Najveći dijelom su nasilne, zato što je ostalih najmanje na tržištu. Kad odete u dućan i pogledate što se nudi, najmanje se nudi edukativnih strateških i svih onih za koje često kažemo da mogu biti korisne, a zaista mogu. 58% igra od 1 do 3 sata dnevno. Dnevno, ne tjedno, ne vikendno, nego dnevno. To je, samo razmišljajte o vremenu kao jedinici, jer nam to već jako puno govori. 89% svih proizvedenih igara ima nasilan sadržaj. Dakle, ono što se nudi je samo po sebi tako. Mi moramo, ako već naša djeca jesu izložena, odgajati da prihvaćaju drugi tip igara. I vidjet ćete koliko je tu interesantno, koliko mediji malo govore o dobrim kvalitetnim video igrama. Što može obogatiti, recimo, obrazovni sustav, kad imate poučavanje na nekoj razini. Mi znamo i da kronična izloženost utječe na kognitivne sposobnosti i emocionalni razvoj, postoje brojni takvi primjeri, dakle kad se ode predaleko. Dakle, imamo u Zagrebu 13% patoloških mladića, inače u toj nekoj kategorizaciji i testovima koje koriste psiholozi, pokazuje se zapravo da kad igrate više od 5 sati ulazite u tu kategoriju. Ima onda 7 indikatora kada postajete ovisni. Učenici koji češće igraju video igrice, češće vrše fizičko i verbalno nasilje nad ostalim učenicima. Primarno tu naglasak na igricama masivnog sadržaja.
i niste sigurno nikada čuli da postoje jako dobre obrazovanje. Odnosno, vrlo teško dolazi do tih informacija. Kao da su nam uskraćeni. Čak imate i putokaz za godine. 20 plus 9, 6, 12, 9, 6. Ima jedna jako dobra stranica, Common Sense Media se zove. Fenomenalno vam omogućava točno po dobrom uzrastu djeteta da vidite sam sadržaj koji je njemu prilagođen. U svim dijelovima industrije. Dakle, ima i dobrih stvari. Društvene mreže su danas postale prilika i prijetnja. Ja sam sada upravo imao jednu radionicu u klasičnoj gimnaziji u kojoj smo učili đake kako izvještavati privatnosti i zaštiti privatnosti. To je bilo dosta interesantno, zato što kad vidio sam koliko oni su izloženi društvenim mrežama, to je nešto što mi zaista zanemarujemo. I kao odrasli možda radimo posve nekritički. Nismo ni svjesni koliko stvari razotkrivamo na društvenim mrežama. Ja se uvijek iznenadim kako ljudi stvari objavljuju. Gledajući tuđe profile. I mi možda koristimo nešto, a da ne znamo kako se to zapravo koristi. U dobroj namjeri, ponekad imamo i primjera da se radi o čistoj zloj namjeri. I o tome trebamo govoriti puno više. Zato što to nije nešto što ćemo mi pokrenuti, kliknuti yes i ući u taj svijet, već moramo se naučiti odgovorno korištenje. Radimo 24/7, djeci i mladi su u pravilu potpuno izloženi. Ja sam uvijek iznenadim kad vidim profile djece u dobi od 3 godine sa svim slikama od rođenja do tog uzrasta, zato što znam vrlo dobro da to dijete nije moglo otvoriti samo, nego što taj profil otvorio roditelj, objavljujući sve te fotografije o svom djetetu. I to u dobroj namjeri. Ali vjerojatno nitko od vas nije znao da kad ste otvorili društveni profil, svaka fotografija koju ste pohranili na tu društvenu mrežu više nije vaša. Nego postaje vlasništvo te društvene mreže. I onda nije čudo da se mnogi ljudi iznenade kad vide svoje osobne fotografije da se koriste iz nekih drugih razloga. Evo, u nekoj javnoj komunikaciji. Evo, neki dan je bio nešto na koje trčimo sa Bračajkom, u novinama izašla njegova slika gdje si visti ovak na njegov. Sa društvene mreže profil. Evo si s tim par godina prišio. Ono što je problem je mogućnost lažnog predstavljanja, bilo teško možda utvrditi kome se zapravo radi, pogotovo ako imate anonimne profile, dakle jednostavno nemate ni sliku osobe ili se nekako čudno zove, dakle ima toga jako puno. Ja često kad radim radionice po školama, postavljam pitanje učenicima koliko imate prijatelja. I onda se oni međusobno natječu. Evo sad, u gimnaziji je jedna rekao 400, 600, 1000. Onda sam ja rekao, ja sam ništa raspravo, vas imam samo 400. Znači ja nemam puno prijatelja, ali kad sam postavio pitanje od tih 1000, koliko ti stvarno znaš da postoji ili si ih upoznao. I onda je on vrlo nekritički rekao, odnosno kritički zapravo samo 40%. Sve ostalo su nepoznati. Zašto ih prihvaćamo kao prijatelje? Dakle, to je neko pitanje koje bismo trebali postavljati od samog početka. To onda naravno vodi i do onoga što smo govorili, a to je da 34% djece u dobi od 10 do 15 doživi neki oblik vršnjačkog nasilja putem ovih medija, jednom ili dva puta mjesečno ili češće. Ovo je podatak za Hrvatsku. Imamo sad dosta istraživanja i ja sam član EU-PIS online, najveće evropske istraživačke mreže, tako da zaista nastojimo što više istraživati na to područje da bi smo imali što više podataka temeljem kojih bi se moglo djelovati. Ovo vas treba zabrinuti, mene najviše, ja uvijek to ističem i volim da to zaista naglasimo. 3% djece je spremno otići na susret s osobom koju su upoznali preko društvene mreže. I to samo. To ne smije biti 1% teoretski. Neki će reći da je to nezamislivo, ali ako je riječ o jednom djetetu koje će tako nešto napraviti, tu mi moramo djelovati. Dakle, jednostavno preventivno puno više ulagati. Sad ćemo testirati vaše opće znanje. Da vidimo tko od vas poznaje društvene mreže i koje poznajete. Pa ću ja samo pokazivati njihove ikonice iz naše prezentacije djece medija, a vi ćete meni poklikom u zviku zna, ne zna. Ajde dalje. Neko li prasno. Zna. To znači zna da smo čuli za nju, da se... Da, da smo imali čuli, prvo. Barem čuli. A, ovo zna. Da, zna. Ima. Zna. Ima. Zna. Ima. Ima. Zna. Ima. Zna. Zna. Dakle, ako znate ili ako imate, onda ste zadovoljeni onu prvu razinu.
ću zapitati. To je cilj koji želimo postići, to je da smo upoznati i da imamo mogućnost pristupa. Ako vam je stalo i ako znate da vaše dijete ima profil na društvenoj mreži, vi biste ga trebali imati. Vi biste ga trebali imati. To je znak uspostave povjerenja, odnosno način da se približite. I pogotovo je tu znakovito, mlada djeca sve više napuštaju Facebook i koriste Instagram i neke druge. Dakle, ali trebalo bi jednostavno tu dati mali iskorak i reći ja bih želio vidjeti o čem se to točno radi. Mi često znamo kategorički reći to ne valja, to je bez veze, ali ne pokazujemo interes sami za tim. Ja recimo osobno koristim Facebook i Twitter, ali iz posve drugačijih razloga. Facebook radi privatnih kontakata, a Twitter isključivo radi poslovnih. I tamo mi je 95% objava na stranom jeziku. Tako da moram znati zbog čega nešto koristim. I kao roditelj, i kao odrasla osoba, ali i kao netko tko želi zapravo educirati svoje dijete. I zato kad gledamo ovo sve, ovaj drugi dio naše prezentacije, mi možemo reći da ono što smo dobili s ovim novim pametnim telefonima značajno mijenja neke postojeće pravila koje smo imali prije i što smo podrazumijevali po zdravom za gotovo. Zašto? Zato što pametni telefon danas omogućava da konzumiramo sve medije istovremeno. Ja mogu preko ovog uređaja čitat novine, slušat radio, gledat televizijski program, biti zlostavljan i zlostavljan. Dopisivat se s nekim, objavljivat svoje fotografije i proživljavat možda osjećaje za koje niko drugi ne zna. Dakle, to nije prije bilo moguće ni svjetlim drugim medijom. U tom smislu je snaga interneta primarno, a kasnije i pametni telefon. Nešto što onda vodi i do nuspojava. Sad bi samo molio da se ne snima ovaj dio, zato što ne želim ponovno razotkrivati privatnost ovih osoba. 306 anonimnih prijava zlostavljanja u posljednje dvije godine u Hrvatskoj. 25% djece je bilo zlostavljanje putem interneta, mamljenje djece, online uznemiravanje, slanje SMS poruka. Ovo je negativna strana o kojoj se isto treba govoriti, tako da bismo bili spremni, da bismo jednostavno te stvari prevenirali. Naravno da nećemo radi toga biti to beskarne i da uopće ne koristimo više medija. Tinejdžeri su u pravilu izloženi klasičnom oglašavanju, njihovim časopisima, ima ih dosta u Hrvatskoj, ima ih sve više i više maha, i predstavljaju se posve neki novi modeli oglašavanja, suptilni, tako da sve to skupa želi stvoriti jednu ugodnu atmosferu, tako da moramo biti svjesni te komercijalizacije, a to je da već od ranog djetinjstva mi zapravo dobivamo taj određeni barkod. To imate jako dobrih primjera vani, knjiga i dokumentarnih serijala koji su snimljeni, komercijalizacija djetinjstva, jedan film dokumentarni koji preporučam da pogledate na YouTube i drugim kanalima, gdje se zaista govori o tome kako industrija svjesno radi od malih dana staršom djecom i želi nam jednostavno slati određene poruke. Koriste se i neka nova inovativna rješenja, navodim ono što su drugi kolege već u svojim prezentacijama prije pokazivali, gdje imate čak i igranje sa tim likovima. Evo, dakle, vidite ovdje jako dobro opisan jedan klasičan proizvod koji se može upakirati da bude privlačnim djetetu, a zapravo vas vrlo jasno asocira da se radi o točno određenom proizvodu kasnije kad dođete u kuću. Dakle, svašta se zapravo u tom dijelu komercijalizacije također može dogoditi. I sad idemo u obitelj. Idemo vidjeti što se događa u tim našim obiteljima nakon te silne izloženosti. Mijenja li se naša obitelj kad smo izloženi medijima? Sjetite se one dvije fotografije. Šta se tu događa? Kako se mi prema tome postavljamo? Sad bi zapravo ja više postavljao pitanja, a vi promišljajte o tom dijelu. Kradu li neki mediji naše vrijeme? Kradimo mi sami, krade mediji. To je ono kad mene pitaju kad imam predavanja, koliko dnevno gledam televiziju. Sad, moji roditelji će znati kak je bilo kad sam bio dijete, ali danas nemam vremena, imam 20 minuta nema. I zaista nemam. Zato što sam si tako posložio da, naravno vikendom kad se želim opustiti, onda verujem što želim gledati. Ali ne pamtim kad sam se prepustio da gledam neprestano, da to traje. Zašto je to bitno? Zato što kad postanete toga svjesni, onda koristite medije da vas obogačuju, a ne osiromašuju. Znači onda birate sadržaj koji će vas povezivati, a ne onaj koji će razgrađivati vaš postojeći odnos. I zato bi trebali zapravo promišljati o tome što ja osjećam dok gledam. Da je to krajnje pojednostavljeno, da je totalno neznanstveno, ali stvar subjektivne procjene. Kako se osjećam kad gledam film do 5 ujutro ili igram igricu 10 sati? Jesam li drugi dan umoran, što sam propustio, mogu li se ustati, kako će reagirati moji ukućani, jesam li zanemario svoje obaveze? Ako nam je bitna obitelj, onima kojima nije obitelj bitna, ova će pitanja biti suvišna. Mediji, bez obzira na sve, su nešto veličanstveno, kaže njemački profesor Buhl.
ako nas samo informiraju, a da nas pritom ne formiraju. Zato sam stavio im u zagradu. Možemo samo o tome filozofski do jutra raspraviti. I vidim tu u publici par ljudi s kojima bi se to moglo jako dobro analizirati. Povezuju ljudi. Dakle, puno više nego prije. Vi danas kad gledate šta nam je tehnologija omogućila, imate rodbinu u dalekim zemljama, vi ste u realnom vremenu non stop. Prije ste morali napisati pismo i čekati 3 mjeseca. Znači, to što su nam danas mediji omogućili kroz te nove aplikacije za umrežavanje nevjerojatno. Oni nas senzibiliziraju, potiču na humanitarne aktivnosti, daj pet, dajmo da čuju, zaklada na rukavina, brojne humanitarne aktivnosti, senzibilizacija i poticaj. Okrenite se, budite aktivni, zaista je, mi to olako stavljamo u stranu. Omogućavaju da se naš glas daleko čuje, imaju nevjerojatne mogućnosti povezivanja, educiraju nas i utječu. Tako piše u knjigama. Tako piše u knjigama i tako bi trebalo biti, jel, kada smo se postavili na taj način. Nažalost, istraživanja često pokazuju suprotno, da imamo jednostrani sadržaj u informativnom programu, da imamo te nove trendove tabletizacije, emocionalizacije, personalizacije, dramatizacije. Pogledajte malo sadržaj koji nas okružuje, naći ćete u svakom elementu ove koje sam malo prije naveo. Ta naša trajna usredotočenost na negativno, u kojoj kad gledamo istraživanja pokazuje da smo mi, procjenjujemo da je taj sadržaj previše negativan, a sami ga u isto vrijeme najviše koristimo. To je neka naša čudna situacija u kojoj u isto vrijeme damo jedan tip izjave, a drugi će se ponašati. A o djeci i mladima se jako malo govori uz iznimke u zadnjih nekoliko mjeseci. Neki mediji su zaista počeli puno više o tome pisati i govoriti. To je jedna ciljna skupina koja je apsolutno marginalizirana. Imamo lažne autoritete. Ja isto kažem da je internet zagađen anonimnim komentarima. Ja sam zaista evo sa svojim suradnicima u zadnje 4 godine održao više od 500 predavanja za 10.000 ljudi. Ulazim u raspravu sa svima koji se imenom i prezimenom predstavi. Preko interneta ne želim komentirati. Ako ne znam tko ste, ja ne mogu s vama raspravljati. Pogotovo kad se napada ad hominem. Zato što sam ovakav ili onakav. Dakle, idemo se naći jedan na jedan pa ćemo se boriti s nama malo na jedan. Ali ovo što se događa na internetu zaista postaje ponekad previše. I brojne manipulacije, devijacije, sjećate se ptiče gripe, kravi, ludila, aflatoksina. Prema tadašnjem pisanju, izvještavanju, svi smo trebali biti bolesni. I onda dvostruki kriterija na uhićenju generala, oslobađanju generala. Dakle, tu vidimo jako puno propusta manipulacije koje se događaju, gdje jednostavno mi sami kao publika ne reagiramo dovoljno. Dakle, nije ta situacija ni toliko loša, ni toliko dobra. Ja znam da svatko od vas će sad biti u stanju reći nešto dobro i lošo. Govorit će iz svoje perspektive. Mi trebamo gledati u budućnost u interesu onih koji sada odrastaju. Kakav će svijet oni dobiti u ruku? I što će mediji tada moći napraviti ili ne? Medijska pismenost je rješenje i zato ovo sve i danas radi. Ne smo vidjeli prvu razinu pristup i poznavanje. Tko od vas poznaje društvene mreže kad se nam postavio ono pitanje. Drugi korak je bio analiza. Treći korak bi bio evaluacija i četvrti da vi sami počnete proizvoditi sadržaj. Da počnete komentirati. Da na anonimne negativne komentare odgovarate afirmativno javno. Da izađete u tu sferu i da to komuniciramo. To bi onda značilo da postajemo medijski pismeni. Ima i vrlo dobrih savjeta za roditelje koja mi olako shvaćamo i guramo u stranu. Prvo je da trebaju naše spavaće sobe biti bez ekrana. Drugo je da kad je riječ o djeci mlađoj od 2 godine budemo jako oprezni u izlaganju općenito medijima. Treće je da odabiramo prikladan program igre i aplikacije kad je riječ o igrama. Četvrto je da ograničimo gledanje ekrana na 2 sata dnevno, najbolje se da odnosi na posao kad morate provesti za kompjuterom neko 20-10-12 sati. Ali u slobodno vrijeme nema razloga da trošite ekran više od 2 sata prema istraživanjima koje donose Common Sense Media. Sve ekrane. Da. Budite uključeni u ono što se događa u vašoj obitelji. Znači, mi često zauzmemo stav, maknemo se, donesemo nekakvu odluku i to počnemo prevoditi. Da li prisutan, da promatra. To je jedan od tih aktivnog posredovanja pokazuje zapravo da je najkvalitetniji pristup i treba stvoriti realna pravila. Ovo kad kažem na kraju roditeljskih sastanaka u zagrebačkim školama, onda me često pitam što su to realna pravila. Ili ima jedna situacija da roditelji dođu i kažu evo, danas više nema medija, nema interneta, nema... Kažu, očito ste sve krivo čuli.
trebate krenuti polako, kritički promatrajući, a ne automatski sve odrezati. Jel? Ili ima neki puno brutalniji primjer da roditelji dođu i isčupaju svu mrežu, da nema nikog više ništa. Jer to nije realno. Mi trebamo iz slabosti pretvoriti u prednost. Mi moramo to, tu silnu izloženost naše djece pretvoriti u našu korist. U njihovu korist. I to je primjena medija u nastavi, za koje se pokazuje da je jako učinkovito na određenoj razini uz određene preduvjete. Dakle, zamislite jedan odlazak u muzej u kojem djeca koriste tablete, kada ih već imaju u školama, sve više škola ih ima, i na taj način zapravo primjenjuju nastavu. Pa kasnije analiziraju zajednički, promatraju ton slike, ili bilo kakav drugi tip analize što se može vidjeti. Neki će reći kad sam to pokazao da, ali u nekim muzejima se ne smije koristiti. Dakle, zaista i to je istina, ima i muzeja u kojima uopće ne smije slikati. Dakle, nećemo nikad reći da je to sad nešto što trebamo ultimativno prihvatiti, ali o tome trebamo mišljati. Idemo prema kraju, idemo prema rješenju, ako uopće ima rješenje. Prvo je da upoznamo prave obveze nas i ovog svijeta kojim smo izloženi, jel? I kako mediji funkcioniraju isto tako. Uložiti u edukaciju, i ovo što ste vi danas ovdje, je svojstvo ulaganje u edukaciju. Nekom će biti više korisno, nekom manje, ali znam da će svatko zapamtiti barem jednu rečenicu, i to najčešće one sa idućeg slajda. Napravite strategiju. Nemojte se bojati strategije. Neki od vas kojima je to posao, vam niste 10-15 stranica papira, ne. Jedan papir sa 4 natuknice je strategija, isto tako. Izdvojit ćemo vrijeme. Družit ćemo se skupa, gledat ćemo zajedno neki program. Pogledat ćemo, pročitat ćemo knjigu u kojoj je ekraniziran film, pa ćemo zajedno o tome razmišljati. Dakle, na taj način ćemo pustiti medije. Edukacija zaposlenika, ako imate tu mogućnost, ako ste u takvoj poziciji u tvrtkama u kojima radite, roditelja, učenika, mora ići trolist uvijek. Ne možemo raditi samo s jednom skupinom, moramo zapravo raditi paralelno na svim razinama. Mi premalo promoviramo dobru praksu. Mi smo nastavili na foru da govorimo negativno o svemu. Umjesto da zauzmemo proaktivan pristup, prepoznat negativno, a ne sad da se to toliko prepoznat, i sad apsolutno ćemo se od svega maknuti. To nije rješenje. I poticat na stvaralaštvo. Ali ono što najmanje radimo, to je da najmanje tražimo pomoć. I ja moram tražiti pomoć kada ne znam. Pogotovo od mojih studenta, kada radimo libre igrice, koliko se to brzo razvija. Ja ne znam igrati GTA i peticu. Zato što se tamo nešto više ne radi odnosno ono što se radi u učiteljici. Dakle, da li ste se približili djeci ili srednjoškolcima, vi morate poznati svijeti do igara, ako su oni tome izloženi. Ne možete nekom govoriti o društvenim mrežama ako sami ne koristite, jer niste uvjerljivi. To je nekakva osnova od koje se kreće. Ovo su čisto moji osobni savjeti. Moji kolege znanstvenici kažu da ovo nema veze sa znanošću. Ja uvijek od srca im kažem takve, dragi moji kolegice i kolege, nema, ili će ikad imati ovaj dio, ali mislim da od toga ima puno više koristi nego od brojnih drugih studija kojima često zapravo se omotamo, a ne uđemo u dubinu. Dakle, prvo da moramo pronaći vrijeme ako nam je stalo. I ja osobno, kad dođu roditelji i kažem na primjer cyberbullying u školi, i onda vidim da među njima nema komunikacije. Najprije vas dvoje morate komunicirati, ako su vaša djeca se našla u tom. Ne, to će ići preko stručnih službi. Ako će ići preko stručnih službi, onda će se otići u krivo. Znači, treba pronaći vrijeme ako vam je stalo, mora nam biti stalo. Odvojiti prvi dan samo 5 minuta za obitelj, za komunikaciju ako nemate obitelj, za susret, za razgovor, to je jako teško. To je jako teško ako imate dan u kojem imate sve isplanirano, posložiti da vam se na kraju otvori jedan trenutak da nema ničega oko vas. Postati informatički pismeni. Moramo razlikovati informacijsku pismenost od informatičke. Informacijska znači da ja prepoznajem i znam kako prepoznati informacije i kako ih pronaći, a informatička znači da se znam koristiti sa tim brojnim alatima, da znam osnove kako zaštititi privatnost i kako koristiti neke programe. Osim toga, upoznavanje djetetovih prijatelja. To je najbolja obaveštenost. To su međusobne komunikacije, šta se dogodilo u školi. Danas puno roditelji koriste Viber, WhatsApp, isto se međusobno dopisuju. Došao je ovo, jesi čuo šta je rekla ovo. To je jako korisno, stvarno. Računalo premjestite u boravak da ga svi vide. Šta dobro nastane smijeh.
I onda kažu roditelji, može se misliti, kad svaki od nas ima svoj laptop. Znači, zašto se ovo predlaže kao pravilo? Ovo vrijedi više kod male djece, dakle, one koji tek počnu koristiti internet. Da, jednostavno, svi smo izloženi tom sadržaju koje netko od nas gleda. Na taj način postanemo svjesni i koliko vremena provodimo i što gledamo dok to radimo, što radimo dok smo prisutni. Dakle, da postanemo, da prepoznamo. Držite telefone na zajedničkom mjestu. Jeste li čuli za vamping? Vamping vam je najnoviji trend koji prakticiraju veći dio osnovne školce. U Americi, naravno, sve dobre stvari nam dolaze. A označava sljedeće, djeca se međusobno natječu tko će se zadnji odjaviti spuštene mreže u rane jutarnje sate. I onda dolaze u školu i hvale se, ja sam se odjavio u 4.50, ja u 5.15, ja u 6. Na svu sreću takvih primjera još uvijek nema toliko u Hrvatskoj, ali zato se kaže da bi telefon na kraju dana trebalo ostaviti na jednom mjestu, ali sve telefone, ne samo dječje, nego i roditeljske. Jer se točno vidi kad ga neko uzme. Kad nedostaje, točno se zna koga je uzeo i zašto. Naravno da to treba gledati gdje je to moguće ostvariti. Onekad to nije do kraja 100% izvedivo, ali moguće. Upoznajte svoje djete s pravilima ponašanja na internetu, čim uđe u svijet virtualno gdje, mislim, tu morate isti treba početi reagirati, već ovo su pravila igre. Ne smiješ vrijeđati, ne smiješ govoriti loše drugim ljudima. Zašto? Pa ako ne zbog bontona i pristojnosti, zbog toga što je to zabranjeno zakonom, javno sramoćenje, kleveta, ono što u novinarstvu, oko čega se uvijek sporimo, zašto je toliko restriktivno, toliko isto vrijeme korisno kad se radi o ovom roditeljskom dijelu. Dakle, da shvatimo koliko je to opasno ako takve stvari prakticiramo. Djeca uče gledajući vaše ponašanje uvijek. Ja ne mogu govoriti svom djetetu, nemoj toliko biti za ekranom, ako on vidi mene da sam za ekranom, pa makar to radio za posao. To nije onda vjerodostojno. I tad će djeca puno teže reagirati, odnosno nećemo moći to prenijeti. Ne dajte da itko ugrozi vaše povjerenje, držite ih ruku za ruku što duže možete. To je možda zlatno pravilo. To znate sami kad vam djeca jednom kliznu, da onda u pravilu više nemate kontrola. Dakle, god se još daju držati za ruku i vi ste sigurni. I koji imate stariju djecu, to više je nemoguće. Kad gledamo javnim osobama, tko najbolje koristi komunikaciju, stručnjaci su tu bezrezervno uvijek govore primjer pape, Franje. Zašto? Zato što apsolutno koristi nove tehnologije na najbolji mogući način. Twitter account, Facebook account, ovi samostrici ili sebestrici ili selfieći, ne znam više što je pravi izraz na hrvatskom, koji na najbolji mogući način promoviraju korištenje novih tehnologija. Dakle, poruka je ta da jednostavno da ne odustanemo. I da ne kažemo to je teško, to se ne može, može se jako puno dobro raditi s medijima, samo trebamo biti dobro informirani i moramo znati što radimo. Puno savjeta ima i na našoj web stranici djecamedija.org, to je poseban projekt koji sam s profesorom Navašem pokrenuo prije 4 godine. Je 70 volontera sa studija komunikologije i studija novinarstva i mi svi skupa zapravo radimo na tom poticanju medijske pismenosti. Imamo jako puno publikacija, rada iza sebe, sve moguće kanale i svaki dan možete dobiti jako puno dobrih savjeta. A ako svejedno ni to vam nije dovoljno, onda imate i moj privatni e-mail na koji se možete javiti. Ali bih volio da zaista pamtite ovo na kraju, da je jednostavno sve ovo skupa uzalud, ako mi svojim primjerom ne pokažemo drugačije. Evo, toliko od mene. I ako će biti bilo još kakvih pitanja, ako ne želite sad postaviti, možete pisati na e-mail. Makar je običaj da to radim ja, da uzmem čovjek koji je, mislim, profesionalac u tome radi 2 godine kao urednik i novinar, prije nego što je počeo svoju akademsku karijeru, valjda on može bolje voditi diskusiju od mene. Dakle, javljajte se. Slobodno pitajte ili ako trebate još neko pojašnjenje, ako sam nešto bio nejasan. Uče biti slika. Evo je
jedna konstatacija. Podatak je od prije par godina da u Velikoj Britaniji 60% ljudi uopće nema stol za kojim zajedno jedu. I znači da tu u obitelji nema komunikacije, oni svaki jede uz nataciju, uz ekran i to, a to je možda najbolji vrijeme za komunikaciju. Da, da. Ma da kažem, ono, ona slika s početka isto jako zanimljiva. Baš je bilo par primjera roditelja koji su rekli kad je djeca uđu u pubertet, onda znam ti sami da komunikacija ide u četvom smjeru, ali zaista su se jako dobro uspjevali dogovarati preko poruka. Nešto što je jako teško reći živo ovako, pogotovo kad ste u obitelji, možda funkcionira na taj način. Tako da je, činjenica je da se mijenja naše navike. Ta tehnologija utječe na naše navike. A sve to skupa opet, kad vi zauzmete stav i kažete ovo je što ja želim, nema tu, to onda ide u pravo smjer. S obzirom da te medije zauzimaju naš život toliko intenzivno i naglo i brzo i kako se to sve razvija, što vi predviđate, da li će u budućnosti doći do zasićenja medija, znači da će doći do nekog vrhunca i onda će ljudi jednostavno shvatiti i reći ok, više ne možemo tako, ili će to stvarno ići stalno, jer imamo prijatelje, ne baš toliko u Hrvatskoj ili Njemačkoj, koji su recimo kao mi, stari, ja, 10-50 godina, koji su potpuno izbacili znači TV. Oni uopće nemaju TV u sobi. Ja se čak sjećam kad sam ja bila tamo, kad sam bila manja, mi uopće nismo gledali TV od njih, makar da imali su, ne znam, imali su sve mogućnosti da imaju, oni su jednostavno svi izbacili. Znači oni su došli do, ne mogu biti oni pametniji od nas ili došli do nekog većeg zasićenja, ali kao da su shvatili, ok, mi ćemo izbaciti taj TV skroz iz kuće i nećemo ga više učiniti. A da li će doći do tog i kod nas u svijetu ili će stvarno, mislim, do koje granice to može tako ići rasti? Ovako, sad trebamo razdvojiti dvije stvari. Prvo je korištenje tehnologija, znači tih naših uređaja koje većina nas ima. Znači to je jedna stvar. A druga je stvar korištenje medijskog sadržaja. U smislu vijesti, informacija. Ono što ćemo sad idemo, to je da ćemo sve više pokazivati otpor prema tom opće informativnom programu, prema klasičnim vijestima, prema klasičnom informativnom sadržaju. Birat ćemo ono što nama paše. Ićemo nekako više za našim hobijima. Znači to se već sad vidi kroz neke istraživanja, da mi se polako odvajamo. Više nije to ono kao prije da imate jednu središnju informativnu emisiju i to vam je središte dana. To se polako napušta. Znači taj dio napuštamo, nego biramo šta nam paše, odlazimo na kanale. Gledamo sadržaj, dokumentarne filmove koji potiču ono s čim se mi slijedimo. A tu opet dolazimo do jedne prijetnje, to je da ćemo postati ovako usko fokusirani. Imala jedno jako zanimljivo istraživanje koje pokazuje kako se analizira kvaliteta medija u nekoj državi. O tome koliko ljudi čita strane novine, gleda strane serije i filmove, gleda takav tip programa, a ne koliko su fokusirani na ono što se događa u toj zemlji. Toga nama fali. 70% ljudi u Hrvatskoj uopće ne čita strane novine. Nikako. Znači, ja osobno sam najviše profitirao čitajući strane novine i gledajući strane kanale. To su moji roditelji mene poticali od ranih dana da gledam njemačke programe, kvalitetne, da znam birati takav tip sadržaja. To je ono što se događa ovako, možemo reći da se odvaja na dvije strane. I sigurno je da će mediji sve više i više biti u našim životima, ne sve manje i manje. Ali ne kroz onaj klasičan pristup 1060, onaj televizijski ekran. Čak i taj ekran postaje nebitan više. Jer ja se mogu voziti u autu prema Virovitici, stavim si na mobitel seriju koja mi se nalazi na televiziji, na zahtjev ili na YouTube kanalu i gledam dok se vozim, slušam dok se vozim. Isti live stream imam, isti tren kroz u autu dok se vozim. Dakle, to su neke stvari koje mi prije nismo mogli zamisliti. Sve više ljudi kreira sebi takav svijet. Ima svoju playlistu, to radi, glazbe omiljene, ima playlistu filmova koje voli gledat, takve ljude bira. Dakle, to je nešto što po mom mišljenju nije dovoljno dovoljno. Znači, tu bi mi trebali ipak malo više poticati ovakav tih dijaloga, da se događa i u medijskom svijetu. Ali neće više biti ono da sad svi gledamo jedan televizijski sadržaj i to je to. To smo to već sad vidjeli za nadužno. A ima razlike između država, naravno. Ovo što smo mi sad počeli s programima medijske pismenosti, Skandinavci su počeli prije točno 100 godina. 100 godina.
A mi smo kada se sad radimo u kurikularnoj reformi da nam ne treba medijska pismenost. Ili uvodimo, kad smo uvodili građanski i zdravstveni, u njemu smo stavili u zdravstvenom još nešto malo je bilo medijima, u građanskom gotovo nula. Jedno sam ja vrlo jasno rekao javno da to apsolutno ne dopustilo, kako možete misliti da mladi nema veze s medijima, potičete ih na neko građanstvo. I sad su neki dio tih savjeta uvaženi, vidjet ćemo što će biti do kraja rasprave. Znači, mi kao društvo nismo to osvijestili u dovoljnoj mjeri, važnost medija i dobrih stvari koje možemo kroz njih napraviti. I još ću reći nešto, to je da neke naše informatičke tvrtke su među svjetskim vrhom u izradi video igrice, gamerska industrija. Više od 20 hrvatskih tvrtki proizvodi fenomenalne video igre za cijeli svijet. Dakle, i taj dio treba, to je to takozvano kodiranje, stvaranje tog sadržaja. Ne možemo se kategorički postaviti reći sve to skupa nevalja, ne trebamo uzeti najbolje svakoga. Ali problem što se o tome ne govori od vrtića, dobro, evo ostalo pitanje za vas, koliko ste u svom dosadašnjem obrazovanju slušali o medijima? Ili o tome kako zaštititi privatnost? Mi smo samovci svi. Mislim, nije to pitanje ovako malo konstatacija, recimo, ja se sjećam kad je brzi internet 2009, mislim da sam ovo baš. Gledanje YouTube-a mi je, recimo, jedna od najvećih promjena u životu i to je jako dobro. Znači, ti preko YouTube-a možeš najbolji predavače, ako poznaš, recimo, engleski, najbolji predavače. Ništa prije, ja ne znam, u civilizaciji, da li je tako šta omogućilo čovjeku da zbilja iz prve ruke možeš sa svakim iskustvima doći, recimo, alternativni medije, možeš slušati, ne možeš prihvaćati, istraživati različite strane, priče. To je nešto što je nevjerojatna mogućnost. Evo. E sad, ono što ja vidim, recimo, u prvom, to bi možda malo komentar molio. Recimo, ja se to bojem, na primjer, za svoju djecu, kad oni nađu nešto, to ono što, da sebi sami praktički stvaraju svijet. On se od djetinjstva odredi za nešto što njega zanima i on se na internetu ljude kojeg to zanima, sve i praktički stvori svoje neko vlastito pleme internetsko u kojem on živi i praktički uopće nije ga briga za druge stvari. Tog se recimo boj. I recimo ono što bi isto možda htio pitati, isto što je velika opasnost za djecu, ta neka prisutnost pornografije, odakle to dolazi na internet. Evo dok su bile rasprave sad i o toj pedofiliji i to sve, imali smo predavanje uče. Djeca jako lagano kad odu na internet, odakle to, mislim, ko to stalo? Šta je to? Gdje, kako to? Ima neke mogućnosti da se od toga zaštiti djeca? Pa ovako, kad je reč o zaštiti, taj restriktivan pristup u kojemu se sve zabranjuje funkcionira na kratko vrijeme i u određenoj dobi, kasnije više nije učinkovito. I mi ne možemo našu djecu više zaštititi od brojnih sadržaja na koje ne možemo ni pomisliti da postoje. Recimo, kliknete na jedan ajet, to crtić, otvori vam se pornografski film. Znači, dijete dobronamjerno ode tamo klikne, ja govorim samo kao primjer, na vjerojatno drugih, da ne bi oni koji misli koji gledaju ovaj to mislili da je to samo stvarno. Dakle, ali mi sad u tom trenutku, kad bismo imali medijski odgoj, to ne možete vi svoju djecu u pravoj mjeri educirati, nego trebaju raditi stručnjaci od vrtića pa do fakulteta. Znači, već u vrtiću mi djecu naučimo, ako ti se tako nešto dogodi, idi reci roditeljima ili svojim vršnjacima. Znate, taj sadržaj zbunje, dakle, reagiraj. Nemoj preći preko toga, nemoj to shvatiti kao normalno. Znači, taj tip pristupa nam apsolutno nedostaje. Tako da tu mi nećemo nikad moći dovoljno zaštititi koliko će industrija smišljati, i ne samo industrija, nego pojedinci, takav tip pristupa da ljude u najmanju ruku znemiri ako ne manipulira. No? Dakle, to je nešto što nemam uopće odbor na razine društva za takve stvari. Recimo, to uopće nije regulirano. Vi danas možete otvoriti internetski portal bez ikakvog problema, objaviti nešto nekome, drugi dan ga ugasiti. Znači, taj dio nije reguliran. Pitanje je kolika regulacija je tu potrebna. Ali opet ne gledamo iskustva drugih država koje su to prošle, nego izmišljamo toplu vodu. Što je naš problem, vidjet ćete. Mi imamo toliko dobrih primjera izvana koje samo trebamo pokušati primijeniti za nas. I vidjet ćemo da će stvari biti učinjene. Ali kritičko promišljanje, ja to uvijek navodim na primjeru ovoga reklama, kako osvijestiti dijete o količini reklama koje je izloženo u prime time, dakle u najgledanijem terminu 18.22 televizijskom, tako da samo broj reklame u pauzama filma, serija. I kad imate
tu pauzu. Dijete će vam izbrojati, ako je riječ o prime time terminu vikendom, u pravilu se do 70 reklama po jednom filmu. Sve skupa traje na 25 do 27 minuta. Kad vam dijete dođe sa križaljkom gdje je pobrojao to, a to je zabava, to se kroz igru napravi, ono je automatski postalo svjesno te količine. I vi ste napravili kod da je pročitao jedan udžbenik oglašavanja. Znači, na tom jednom testu koji traje u jednom filmu, 1.5 sata. To stvarno funkcionira, to je provjereno, probajte. Mislim, i za nas odrasle je to korisno, da se zapišete broj reklama koje vidite i onda kasnije možete pobrojati brendove koji se pojavljaju i sve ostalo. Zašto se ti filmovi toliko prekidaju se? I recimo, kad znate da sve te stvari kad pogledate kasnije na zahtjev, tamo reklama nema. Znači, u programu na zahtjev nema reklama, nego imate čisti sadržaj. To je onda bolje gledati kasnije, a ne u tom trenutku. Evo imam ja jedno pitanje. Mi govorimo, ne znam, o obrazovanju, o medijima, ne znam, o nekim drugim obrazovanjima. Niko od nas u životu nije učio kako odgajati svoje dijete. Kako živjeti život sa djetetom, ja sam sad djeda, kako, i uči se kako živio sa mojim unukom. Dakle, fali nam ta jedna, prije bila obitelj veća, pa su odgoje osim roditelja, su odgojili baka, djeda, tričevi, obitelji, škola, eventualno koje je slao crkva. Sad se sve to suzilo, ostali su samo roditelji, roditelji su zaposleni sve manje ovoga vremena, imaju rade od 9 do, ne znam, 7 na večer, to preuzima vrtić, škola i to. Uglavnom, gubi se ta jedna toplina obitelji koja je nekad postala. Život postaje ubrzaniji, dobivamo ovakve medije i ovoga, mi kao roditelji, odnosno sve sam ja, deda, ja sad razmišljam kako pomoći i odgajati mog unuka da bi ispalo jedno biće koje će znat voliti, cijeniti ljude, koje će znat snalaziti se u ovom svijetu. Mm-hmm. Ja se sjećam kad smo mi bili mladi, nama, u mojoj generaciji nama je bio Erich Fromm ideal. Mm-hmm. Mi smo imali na fakultetu medicinari marksizam, imali smo jednog od najboljih marksista, zvao se profesor Vjekoslav Mikicin. On je bio praksikovac i onda smo ga mi pitali na predavanju, on je nama forcirao Froma. Zašto vi nas, medicinare, usmjeravate na Froma? On je nama rekao, vi imate jedan način razmišljanja i ako mi vas ne usmjerimo, vi ćete biti najopasniji za društvo. Tako da smo mi imali jači marksizam, mi smo imali najjači marksizam od svih pravnog fakulteta, ne znam i to. Radili smo po jednome marksisti, profesor marksizma iz Sarajeva, zvao se Jakša Fiamengo, odlična knjiga. Tako da taj Fromm je bio osnova na kojoj su generacije medicinara, ili taj profesor Vjekoslav Mikecin njega forsirao, a on je tamo uglavnom govorio o nekakvim međuljudskim odnosima koji se zasnivaju na ljubavi, na razumijevanju, i napisao je fantastične knjige. Zato kaže, mi kao osobe se ne učimo kako da odgajamo svoju djecu. Mediji će nam odgajati djecu. Mislim, to je stvar stava koji mi zauzmet. Ja mislim da mi kao društvo šaljamo krivu poruku odbacujući treću životnu dobu. To vam je, znate, kroz ovaj sustav mirovina. Znači, ljudi koji odu u mirovinu sa 65 godina imaju najveće znanje i vještine. Ja to gledam iz akademskog svijeta. Znači, ta osoba koja dođe do te, dakle, ako radi cijelo vrijeme na sebi, on je tada broj jedan u tom području u svijetu ili u toj zajednici. I sad, vi njega pošaljete u mirovinu. Isto vam je i u ovom bilo kojoj drugoj profesiji. Mi se odreknemo treće životne dobi koja bi nam mogla dati najviše savjeta. Znači, uopće nemamo uspostavljene mehanizme da se ostvaruje međusobna komunikacija, da vi prenosite svoje odgojna iskustva na mlađe generacije. I to je apsolutno istina, mislim. Mi ne učimo o tome, mi jednostavno se prepuštamo, radimo po intuiciji, puno toga radimo po intuiciji, možda ponekad i previše, i ne tražimo pomoć. I onda sve skupa, mediji popune tu prazninu. Znači, ovisnost se uvijek dogodi kad nešto fali. Ovisnost se ne dogodi kad nečega ima, mislim, u pravom smislu vrijednosti, jel? Dakle, nego kad je nekakva praznina. Prvo pitanje je, mislite li da medijska kultura, kao što je sad dio nastaje hrvatskog jezika, treba i dalje ostati u tom nekom okrilju? Ako ne, što mislite kako bi to trebalo biti u ovom školskom obrazovanju? S druge strane, mislite li da je potrebno
i na koji način nešto slično napraviti sa visokim obrazovanjem. Dakle, mi još u osnovnoj školi, znači školu donekle imamo nekako medijsko obrazovanje, u principu na fakultetu to je apsolutno nikako to dio. A zapravo sve se više inzistira na studiranju preko interneta, imamo ono, svi se baziramo na istim serverima, na Merlinu, dakle, ne bi stalo poticaje na to da se bavimo cijelo vrijeme medijima, a zapravo nema nikakve potpore za to. A treće pitanje? To je treće. A, okej. To je ono kako... Drugo je ovako ideje. Mi smo radili jedno opsežno istraživanje u Hrvatskoj, reprezentativno, koje je pokazalo da 62% građana želi da se uvede medijski odgoj. To istraživanje smo donijeli u Sabor, organizirali smo prvu raspravu u povijesti Hrvatskog sabora o medijskoj pismenosti, koja je kasnije dovela do toga, do nekih smjena ljudi koji su to organizirali. Nakon toga smo napravili pritisak sa razine Europske komisije na Hrvatsku, da se ponovno otvori ta rasprava i postavili smo pitanje zašto se to ignorira. Onda smo doveli do toga da smo s pomoć potpore određenih ljudi u Saboru uspjeli u strategiju znanosti, obrazovanja i tehnologije uključiti medijsku pismenost na jedan stidljiv način, ali tek toliko da nešto imamo, da bismo sad to uzeli kao polugu da u kurikulumu možemo imati argument i reći morate uključiti puno više. I sad kad imate takav tip rasprava, ljudi često kažu treba nam novi predmet u školama. Ko radi u školi zna da je to vrlo teško. I to uopće nije rješenje. Mada ja sam to svađao s mojim kolegama koji su stručnjaci u tom području još puno dulje nego ja, i pogotovo iz Europske unije, jer tamo je to moguće, kod nas ne. Mi moramo napraviti transfer za ono. Znači, mi moramo kroz nekoliko predmeta promoći medijsku pismenost, medijsku kulturu i medijski odgoj. Ne samo kroz hrvatski jezik, informatika. Ne učite o Pascalu, ne učite o zaštiti privatnosti. Ima učitelja koji to rade i profesora, to moraju raditi svi. Znači, kad upalite kompjuter, dobar dan, idemo učiti o zaštiti privatnosti, pa onda ćemo učiti kodiranje i ostale stvari. Dakle, povijest, ista priča, kako primijeniti medije u nastavi, kako naučiti taj dio. Dakle, to je puno teži put, ali je jedini realno stvar za naš hrvatski okvir. Tako da mislim da je to moguće, mada smo mi napravili jako puno kroz te izvannastavne aktivnosti, kroz ovakav tip radionica. Kad bi nastavili ovim ritmom, samo naša udruga bi za 5 godina educirala sve učenike u gradu Zagrebu. To je to, znači možda i to volonterski. Znači 95% stvari koje smo radili smo volonterski. I to otkidamo od naših obitelji, da damo drugima i zajednicima. A drugi još onda poslije toga pljuckaju kao... Tako da, mislim, to je stvar pristupa. Stvar je toga da jednostavno kažemo stalo. Kad mi je stalo, onda ću napraviti sve što mogu u što je u moje moći. Pitanje sad, ne znam, možda izvan teme, ali recimo ono, jučer smo imali, baš bila ova Nikolina Vezeć Krištok, a... Kao znam da si ti bio onako jedan od aktera glavnih kad je bilo ono zdravstveno odgoj, jel tako? I, mislim, ti si pozvao, tako? Pa ne, to je bilo u sklopu naše nastave. Da, dobro, mislim, to na kraju ispalo nacionalni događaj. Čisto ono, kako bi ja to rekao, ne znam, ja sad nešto o medijima govore, o lustraciji, ti si kršćanin pa si u, recimo u toj jednoj utvrdi... Pa sam lustriran. Pa si u toj jednoj utvrdi zapravo tih kadrova koji su i dalje možda... Tolerantni. Ne znam kako bi to rekao, čisto malo komentar ako... Pa ne, ja osobno nisam imao nikad nikakvih problema, znači što se tog tiče, nisam ništa skrivao, radim svoj posao najbolje što mogu. Puno mene stvari isto osobno smeta, kad vidim da se zamjenjuju teze, da se znanost koristi da bi se manipuliralo drugima. A to nije nikad bio moj način rada i ću ikad raditi na taj način. Ja, neko moje životno mjesto je da potičem na dijalog, koliko god je to puno koštalo. Pa čak i onda kada dobro namjer izađe nekom u susret, a on napravi nešto posve suprotno. A to nekad ne očekujete od svojih kolega, ali mislim da to jednostavno, ne mislim da je sad nešto posebno. Svatko od nas ima takve izazove na svom poslu. To je stvar ono nekih vaših ideala za koje živite. Ja se sjećam, mislim, ovaj, mogu ti reći ti jer si mnogi susjedi. Ja sam mnogi. Kad
si radio na HKR-u, onda je bila predizborna kampanja, onda te neko od slušatelja napada previše ove štitiš da ih ne napade. Ja. Jel se sjećaš to? Da, bilo je svega. Da, kaže, krma ti njima nećeš postavljati ovakva pitanja, ma ti... Svega je bilo, pa mislim da je to ima i tu kolega Kristijan i ostali novinari, mislim, koji su proživjeli svašta. Opasno je biti novinar. To vam je, mislim, premalo se, mi smo skloni etiketirati novinare, znači ja sam uvijek govorim i tu se dosta vode rasprave. Smatram da je za jedno društvo važno da imamo zdravu novinarsku profesiju i političara. Ja, i tu sad, a to je nešto što treba raditi, to nije lako. Ali ta silna komercijalizacija u kojoj sve prepuštamo u privatne ruke ponekad može dovesti do nekih stvari koje isto nisu baš. Tako da, izazvano je to sve skupa. To je... Kad smo već došli do Wikipedia, reći kaj im jednom prigodom kad se htjeli odmisliti nekakve privilegije političarom koje spominjete, da on ne može da lista novine, papir, prstima i tako dalje. Što vi predmijevate ovo što je susjeda pitala, kako će proći u tome svemu vijenac, Hrvatska revija, kolo i tako. Jeste vas čitali i tako. Da. Matica, kako prate vam, kako oni rade, višu u 21. stoljeću? Pa Matica, mislim, kad gledamo općenito kroz sustav, kad gledate što je napravila u povijesti, to je nevjerojatna stvar. Znači od 1848. gledamo ta najjači period do danas, pa poticanje razvoja tiska kasnije, pa sve što se događalo u 20. stoljeću. Ja mislim da takav tip proizvoda nikad neće propasti. A ova ili ona vlast će ga nastojati uvijek na neki način modelirati, kontrolirati, marginalizirati ili poticati. To sad sve ovisi iz pozicije s koje promatrati. Ja. Meni je to jako znakovito kako smo mi, kako je rekao Ukinut vijesti. Nakon 70 godina, no? Zato što je bio preblizu politici. Ta bliskost politici, a zbog koje je nastao jednim dijelom, je na kraju najviše koštala. Tako da, opet je stvari publike, šta mi biramo. Mi smo često skloni reći to je super proizvod, a ga ne uzimamo. Ili ovaj proizvod ne valja, a ga uzimamo. Jel, i onda na kraju, kada se dogodi takav proizvod propadne, govorim proizvod jer mi je lakše, mislim da to je institucije na jedan način, onda kad to propada, onda se svi čudimo. Pa kak je propao? Pa zašto je propao? Pa zašto je pala naknada? Zašto ovo, zašto ono? Jel? Znači, to su sve stvari koje mi jednostavno moramo puno ozbiljnije promatrati. Ne biti sa strane. Češće listati prstima, evo kako kaj kaže. Da, evo ja sam danas, kad sam radio sa srednjoškolcima, isto sam htio sam im pokazati koliko su novine bitne. Pa sam je rekao, otvorite, donio sam novine, rekao sam, otvorite novine i stavite ih na nos. Šta osjećate? Jer vam miriš ili smrdi? Sad uzmite svoj telefon, stavite ga na nos. To je najviše bakterija. Onda uzmite telefon, ako ste nezadovoljni sa sadržajem, i bacite ga na pod. Uzmite novinu i stavite ga na pod. Znači, kad govorimo o važnosti novina, mi smo taj cijeli ja se posebno bavim sa tiskanim medijima, je to stručnost. Ja? Mi se bavim 12 godina. Tako da vidim kako to sve propada i mislim da su glavni krivci zapravo oni koji to sve skupa vode u prve reke. Zato što nisu dovoljno njegovali novu publiku, nisu radili programe medijske pismenosti za osnovnoškolce, srednjoškolce, da nastaje da razvijaju to stvaralaštvo novinsko, da sami počnu proizvoditi svoje sadržaje. I zato nas to sve skupa događa iz toga, a povezano je s kulturom. Ne možete ne ulagati pa očekivati da ćete za 20 godina dobiti nešto. Jednostavno, još jedno pitanje, ja ću ovako biti malo subjektivan, jer sam diplomirao marketinga, radim u industriji softvera, što se sve ovako javno može kombinacije, diplomski sam pisao baš u analizi medijskog izvještavanja u referendumu prvom. A na kojem ste fakultetu bili? Marketing, ekonomski. Tako da je to bilo ovako, naravno literaturno dosta bilo sa politologije i novinarstva, tako da Tu sam svašta vidio kako i sa raznih strana dolaze dosta neetičnih članaka ovoga, bez obzira na to kako se mediji etiketiraju. Ali jedna me pojava tu dosta privukla pozornost, to je da sve više mediji sve više koriste taj takozvani user generated content, znači sve više čitatelji stvaraju sadržaj umjesto da to čine novinari.
I suprotno tome, očekivati da će sve više mediji biti upravo izvještavati na temelju ono što su dobili od čitatelja. Da će sve više čitatelji preuzimati taj status, tu ulogu novinara, dok će novinar nekako se sve više čini da preuzima ulogu moderatora. Odnosno onom koji zapravo tu dirigira koje informacije prolaze, koje ne, koja mišljenja daje i koja će se držati. I sad, je li najbolji put zapravo tu djecu ne gledati kako će ona konzumirati te medije, nego i zapravo možda će biti najučinkovitije učiti ih kako da ona zapravo kreiraju sadržaj. Jer mi se čini da pogotovo po ovom društvenim mrežama, gdje su mi ti u biti koji stvaramo određeni sadržaj, puno zapravo važnije ne samo to kako konzumiramo, ono što vidimo, nego što objavljujemo, na koji način to objavljujemo. I možda čak najbolje će shvatiti djeca poruku i važnost načina koji pristupiti medijima kad su sama ona ta kreator. Da, to je onaj četvrti stupanj koji sam rekao, stvaralaštvo medijsko. Nije bitno s koje razine učiti. Djeca najčešće ulaze s te četvrte razine. Kad počnu nešto stvarati, pa oni shvate zapravo kako medij funkcionira. To što ste opisali user generated content je veliki problem s jedne strane, zato što stvara totalno neki krivi priliv. Evo taj umjetni broj lajkova, to vam je onih prvih 5 članaka najčešće istaklimo u tu dimenziju koji gledate na portalima. To je odraz onih klikova. To je odraz klikova, to nije odraz stvarne kvalitete članaka. I čak se i sami vlasnici medija i urednici često snebivaju i kažu ne mogu vjerovati da je ova tema otišla tako visoko. A oni su do toga dovoljni, znači mi se omogućuju da se takav bio primjer. Druga je stvar kad koristite to takozvano građansko novinarstvo koje zapravo nije građansko novinarstvo. Kada ja na ulici nekoga slikam i to pošaljem kao vijest. Znači ja sam samo sudjelujem u tom procesu, ali da bi odradio novinarski dio posla moram znati još jako puno stvari. Moram znati etiku, moram znati razliku između ako izvještavamo nekom pravnom procesu osumnjičenika, okrivljenika, pravomoćnog osuđenika. Znači ima tih nekih finesa, sad ulazim u neke nišade da shvatimo zapravo koliko je to kompleksno. Moramo znati pozitivno da bismo mogli izvještavati, ali možemo obogatiti novinarstvo na taj način, ako smo jedan od svjedoka, ako smo jedan od izvora, ne primarni, ne izvora. To je ono kad dobijete 500 kuna za sliku koju pošaljete. A u isto vrijeme ne pošaljete sliku o prekršaju policije. Pa onda je policija osmislila softver koji možete slikati automatski do javnog. Dakle, mi smo cijelo vrijeme, sjećate se ove slike kad slikamo čovjeka kako se utapa. Znači, do toga to može dovesti isto kao neko od nuspojava. Sve to skupa kažu da je jedan dio nestabilnog informativnog okružja, kojemu malo tko može predjeti koliko daleko će to ići. Još jedno kratko pitanje. Mene, kad sam tu istraživao, zapravo sam susreo se s jednom osobom, Luka Brajmanić. Zašto on u Hrvatskoj nepoznat? Čovjek koji je ovako, po kojem se zove jedna nagrada u Španjolskoj, to je nestalo s njim. Pa meni je drago da ste to spomenuli zato što smo mi baš kroz komunikološku školu donijeli njegovu rodbinu u Hrvatsku i počeli govoriti o njegovom etičkom pristupu primarne proslave Njevića u Španjolskoj. On bio program iz Hrvatske i napravio fenomenalne stvari u Španjolskoj. I upravo sad se prevodi jedna njegova knjiga, mislim se zove Teontologija medija, ako se ne vara, nešto slično. Jedan moj kolega je prevodio. Tako da vjerujem da će uskoro doći taj dio, imamo jako puno ljudi vani za koje se nikad nije znalo. I to je stvar popularizacije vremena, ako mislite da je bio neki bojkot namjerni, ne vjerujem da se to događalo prije, da, ali sad nema novo okrivu, ne. Sad se to ipak puno više popularizuje. Sigurno će biti knjiga vrlo brzo, tako da bit će to. Brajković. Evo, upozoravaju nas na vrijeme, dakle, zahvaljujemo se na gostoprimstvu u Češkoj veselji. Zahvaljujemo se Hrvatskom katoličkom liječničkom društvu što nam je omogućio danas predavanje ovdje. I naravno, ja se uvijek želim posebno zahvaliti našoj publici koja nas tako vjerno prati i koja je opet i večeras pokazala da su ove naše diskusije kojima su naši gosti uvijek jako iznenađeni, u stvari za nas sasvim normalna stvar. I mi se time ponosimo. I naravno, zahvaljujem doista izvanrednom predavaču i tako široko obrazovanom i tako staloživom u ovim situacijama što nas je obogatio večeras za mnoge stvari koje nikad nismo i nećemo vjerojatno druge imati prilike učiniti. Hvala.